Marko Ivice Barešić, Franjo Joze Barešić, Ivica Joze Barešić, Slavko Pere Barešić, Vlado Drage Barešić, Branko Mate Ban, Ljuban Antuna Bešlić, Vinko Nike Bošnjak, Nikola Stipe Bilić, Juro Ante Cvjetković, Anto Nike Čelan, Stjepan Ilije Drmač, Blaženko Mije Drmač, Vinko Ivana Drljo, Jozo Franje Gavran, Josip Mate Jukić, Mihovil Mate Kožul, Mato Ivice Kristić, Dragan Nike Kraljević, Janko Božidara Marković, Mario Pere Marjanović, Josip Lovre Medić, Ranko Dušana Petrović, Bruno Ive Radat, Predrag Janka Stanić, Željko Janka Stanić, Ivica Ante Trogrlić i Marin Stjepana Trogrlić poginuli su u ljeto 1993. na različitim lokacijama na Inču, braneći svoja ili roditeljska rodna mjesta. Recimo, Josip Jukić branio je Deževice u kojima nikada niti jedan musliman nije živio. Bruno Radat, jedino dijete u roditelja Ružice i Ive Radat, ostavio je mladi život iznad Bjelovića, također isključivo hrvatskog mjesta. Poginuli su i braća Predrag i Željko Stanić, a roditelji se nikada više nisu oporavili od gubitka. I tako 28 sličnih tragičnih priča. Njihova žrtva ne smije ostati statistički podatak, puka brojka, i zato je i postavljeno spomen obilježje da se ne zaboravi, da povijest, ali i ljudi pamte. A danas prvo smo tu, znači da odamo počasti ljudima koji su dali svoje živote, a drugo, možemo se zahvaliti svim ovim ljudima koji su došli u velikom broju da nađu načina i snage. Ipak treba naći i vremena i napora da se izađe na ovakvu planinu i da se dosljedno oda počast našim braniteljima. Spomen obilježje sagrađeno je prošle godine na inicijativu roditelja poginulih bojovnika HVO-a na Inču. Ovaj spomenik je zamišljen lokacija, znači naši poginuli branitelji općine Kreševo i sa drugih općina, naravno bilo je ovdje i drugih branitelja koji su izgubili svoje živote, je u mislima od Blinja do Crnića, znači na tom potezu je napravljeno 28 imena je na ovoj spomen ploči, a u namjeri smo znači u sljedećoj godini da pravimo isti preslik spomenika na lokaciji Meošje, gdje bi ostali dio poginulih branitelja na onom dijelu od Blinja, znači na drugu stranu preko Volijaka, obuhvatio tako i imenima svim. Mi smo još u pripremi ove godine i sa završetkom središnjeg centralnog spomen obilježja u gradu, u općini Kreševo. Mislimo da će uskoro biti otvaranje tog spomenika. Znači, radimo sustavno, lagano, radimo da ovaj domovinski rat i žrtve, da nisu džaba pale, da se obilježi za sva vremena, zna da su vodili računa, čuvali svoj narod, štiti i dali ono najviše što se moglo dati, a to je život. Misu zadušnicu na pomolu predvodio je vikar župe Kreševo fra Ivo Bošnjak, a jednostavne riječi za spomen obilježja "Čovječe, zastani" vrlo su znakovite i poručuju: "Čovječe, razmisli što činiš, misliš i govoriš, jer ne znaš tko te sluša i tko ti dušu za zlo traži. Ne dopusti, ne prepusti se zlu, nego na primjeru onih koji su dali živote za druge, dušu dobru otvori."